cijelo ljeto. Iz Dubrovnika glasno ne gradnji hidroelektrane Ombla. Na sinoćnjoj sjednici gradskog vijeća jednoglasno je donesena deklaracija protiv projekta izgradnje hidroelektrane Ombla na području značajnog krajobraza rijeke Dubrovačke. Deklaraciju će uputiti HEP-u i Ministarstvu gospodarstva. Nadamo se da će ona biti vječna, bilo koja vlast da dođe, bilo koji gradonačelnik za sve buduće naraštaje, da nikome nikad neće past na pamet taknuti se u Omblu i dovesti u opasnost ljudske živote.